policijski službenici su dovršili kriminalističko istraživanje nad 20-godišnjim hrvatskim državljaninom kojeg se sumnjiči da je počinio kazneno djelo teška tjelesna ozljeda s posljedicom smrti. Naime, u subotu 15. travnja oko 2 sata i 15 minuta u Požegi na Trgu Svetog Trojstva na parkiralištu 20-godišnjak je nakon kraće verbalne prepirke fizički napao 20-godišnjaka i zadao mu više udaraca u predjelu glave. Usred udara 20-godišnjak je pao na tlo, dok je osumnjičeni nastavio s nekoliko udaraca te napustio mjesto događaja. Ozlijeđeni je prevezen u Opću županijsku bolnicu u Požegi, gdje je jutros od posljedica ozljeda preminuo. Po dovršetku kriminalističkog istraživanja, osumnjičeni je kazneno prijavljen nadležnom državnom odvjetništvu i predan pritvorskom nadzorniku.